Srdačan pozdrav i dobrodošli u Fokus radio televizije Herceg Bosne. Ja sam Jurica Gudelj. O značaju 5. Hrvatskog iseljeničkog kongresa koji se ovih dana održava u Mostaru, večeras u Fokusu razgovaramo s gospodinom Marinom Soptom, predsjednikom programskog odbora Hrvatskog iseljeničkog kongresa. Gospodine Sopta, dobrodošli u Fokus. Hvala najljepša i odmah da iskoristim priliku da vam se zahvalim što ste me pozvali da sudjelujem u ovoj emisiji. Hvala vama što ste se odozvali pozivu. S nama je u studiju i gospodin Dražen Živić, demograf s instituta Ivo Pilar u Zagrebu. Gospodine Živić, dobrodošli u Fokus. Hvala lijepa na pozivu, srdačan pozdrav i svim vašim gledateljima također. Na početku pogledat ćemo uvodni prilog da se malo bolje informiramo o tomu što je zapravo Hrvatski iseljenički kongres. Nakon Zagreba, Šibenika, Osijeka i Marije Bistrice, 5. Hrvatski iseljenički kongres organizira se u Mostaru. Cilj ovogodišnjeg skupa je ukazivanje na povijesni značaj i uloga koju su Hrvati Bosne i Hercegovine imali u povijesti matične domovine Hrvatske. Bilo je dosta kritika i pitanja zbog čega Mostar. Pa počnemo samo od toga kolika je uloga i značaj Hrvata Bosne i Hercegovine u povijesti, jel za povijest matične domovine. Naime, kako imamo radni naslov Kongresa izazovi i perspektive zajedništva, nama je cilj od trenutka osnutka samog centra, od prvog iseljeničkog kongresa, povezivanje Hrvata ma gdje god bili. Dakle, ne samo što nam je predznak iseljeništvo i želimo hrvatskom društvu pokazati važnost hrvatskog iseljeništva i ulogu koju ono može imati u hrvatskom društvu i u društvu Bosne i Hercegovine, se trudimo sve te godine ukazati na važnost Hrvata u Bosni i Hercegovini, koliko to značajan strateški interes za Republiku Hrvatsku i opet nedjeljivost. Naime, opet ponavljam, Hrvatima gdje god bili, u Srbiji manjina, u Bosni i Hercegovini konstitutivan narod, mali, najmanji, ali ranjiv zbog toga i tu Hrvatska treba itekako skrbiti za svoj narod. U Crnoj Gori, u Makedoniji, gdje god, Hrvati trebaju biti povezani i mi zapravo želimo poslati poruku tog stvaranja jednog globalnog zajedništva i povezivati Hrvate na svim razinama. Na kongresu će biti održano 150 predavanja i sudjelovat će preko 250 sudionika koji dolaze iz Južne Amerike, Sjedinjenih Američkih Država, Australije, Europe te Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Govorit će se o temama koje su ključne za povezivanje Hrvata BiH i iseljenika. Želim istaknuti da ovo nije politički skup, da je ovo znanstveno istraživački skup, ali to ne znači da ne možemo govoriti o svim temama koje su aktualne i o svim temama koje mogu utjecati ili doprinijeti jedinstvu, jednom globalnom zajedništvu Hrvata, Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske i hrvatskih iseljenika. Uz Centar za istraživanje hrvatskog iseljeništva, organizator ovog kongresa je i Sveučilište u Mostaru. To je ujedno i potvrda da je sveučilište otvoreno za suradnju sa hrvatskim iseljeništvom. Dakako, vjerujemo i da će potomci druge generacije hrvatskog iseljeništva prepoznati vrijednosti sveučilišta u Mostaru i kao institucije, a vjerujem kao poželjnog mjesta za studiranje. S tim u vezi nakanilo je i ove godine, odnosno od naredne akademske godine, stipendirati i najmanje 10 studenata iz Južne Amerike, Australije i drugih zemalja. Evo nas natrag, gospodine Sopta, ponešto smo čuli i u prilogu, međutim, evo malo dublje da pokušavamo objasniti kakav je značaj općenito Hrvatskog iseljeničkog kongresa i zašto je upravo Mostar izabran za ovaj 5. kongres. Pa, da se ne ponavljam ovo što su moji suradnici rekli u ovome prilogu. Ukratko, Hrvatski iseljenički kongres, mi smo organizirali 2014. godine u Zagrebu. Iz jednostavnog razloga što po našem mišljenju nas desetak u organizacijskom odboru da je nešto da je bio narušen most
čvrsti most koji je postao između domovine i hrvatskog stanovništva. Mi smo smatrali da bi taj most suradnje, koji je bio veoma jak i značajan prvih 10-15 godina nakon uspostave Hrvatske države, trebali obnoviti, trebali reorganizirati iz jednostavnog razloga što hrvatski istinici su veoma jedno vitalno tijelo, to je jedna grana, ne osušena grana, nego to je jedna grana hrvatskog stabla koji se zove Hrvatska. Potencijal hrvatskih iseljenika je enorman i to mislim da svi dobro znamo. Ja ću uzeti tezu ne želim se dirati tih tema tko je veći Hrvat, tko je manji. Mislim da je to kontraproduktivno, mislim da uopće ne drži vode i da je to na jedan način, se upotrebi grubu riječ, idiotski. Ali je nepobitna činjenica da nije bilo doprinosa hrvatskih iseljenika i Hrvata Bosne i Hercegovine, naročito Zapadne Hercegovine, nakon agresije, velikosrpske agresije i agresije takozvane jugoslavenske armije na Hrvatsku, da Hrvatska nikada ne bi uspjela se oduprijeti tome. Samo da vas podsjetim da je 90. godina, osim velike materijalne pomoći Hrvata širom svijeta, a ono što je značajnije i nažalost, o tim temi se skoro uopće ne govori, ali mislim da bi se mogao snimiti jedan izvanredan dokumentarni film. Govori o pripravnicima druge generacije. Druge generacije koji su došli iz Južne Amerike, nekoliko država Južne Amerike, Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, Australije, evropskih zemalja. To su djeca hrvatskih iseljenika koji su rođeni van Hrvatske. Mnogi od njih uopće nisu bili u posjeti svojih roditelja i došli se boriti. To je hollywoodska priča. Ja imam primjere gdje su pripadnici druge generacije, čiji su roditelji iz Dubrovnika, iz Zagreba, koji su branili grad Mostar. Da ne govorim o novčanim doprinosima. Novčani doprinosi Hrvatske, to znači doprinosi za kupovinu oružja, ono vrijeme kada je postao embargo na kupovinu oružja, zatim doprinosi u medicinskoj pomoći, hrani, odjeći. Da ću vam samo primjer Hrvata Kanade, gdje su njihovi prihodi doprinos Hrvatskoj bili u vrijednosti od 150 miliona kanadskih dolara. Od toga 35 miliona kanadskih dolara je došlo u gotovini. Također, želeći prvih 5 godina na osnovi mojih istraživanja, to znači od 1990. do 1995. godine, najveće investicije u hrvatsko gospodarstvo bili su hrvatski iseljenici, hrvatski poslovni ljudi ili njihovi poslovni partneri, Njemci, Kanađani, drugo. Samo kroz fond za privatizaciju, koji je tada bio veoma aktivan u Hrvatskoj, hrvatski iseljenici su doprinijeli stotinu miliona njemačkih maraka. I to su bile najveće investicije, strane investicije u hrvatskom gospodarstvu. Prema tome, doprinos hrvatskih iseljenika, ako svi smo ponosni, bez obzira gdje li živjeli, da li u Republici Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini ili u iseljeništvu, na ponos naših vatrenih. Ako uzmete sastav naših vatrenih i izbacimo naše nogometaše, reprezentativce koji su rođeni u iseljeništvu i koji su rođeni u Bosni i Hercegovini, a želim odmah apostrofirati da Hrvati Bosne i Hercegovine nisi hrvatski iseljenici. Ja sumnjam da mi ikada osvojili brončanu medelju ili srebrnu medelju. Pitanje, šta, ja mislim da bi mi bili u rangu Afganistana i toga. I prema tome, ja to stalno ističem i mislim kroz ovaj primjer hrvatske reprezentacije da se vidi jedno jedinstvo duha, odnosno kroz sport se vidi jedinstvo Hrvatske, iseljenika i Hrvata Bosne i Hercegovine.
tako nešto bi trebali. To bi trebao biti model za sličnu suradnju u gospodarstvu, sličnu suradnju u znanosti. I ono što nama fali, ne samo, a mislim da je još veći problem u Bosni i Hercegovini, kad govorimo o hrvatskim interesima u Bosni i Hercegovini, mi nemamo jake lobističke grupe. A imamo toliko sposobnih ljudi. I ne znam zbog čega. Ne radimo više na tom polju. Otvorili ste niz tema u ovome svom odgovoru na prvo pitanje. Kroz emisiju ćemo pokušati pronaći odgovore na neke od njih. Samo bih vas ovdje još zamolio da nam objasnite kako je došlo do toga da se izabere upravo Mostar. Pa mi od prvog Hrvatskog studentskog sabora koji je održan 2014. u Zagrebu pod visokim pokroviteljstvom uvaženog kardinala Josipa Bozanića i predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Josipa Leke, danas člana Vrhovnog suda. Mi smo tada rekli, idemo napraviti kongres u različitim gradovima Hrvatske, ali svakako mi moramo održati kongres u Bosni i Hercegovini. Idealno Sarajevo ili Mostar, normalno i logično, zbog situacije. I budemo otvorni zbog situacije koja vlada u ovoj državi, da nema šanse da smo mi mogli organizirati kongres u Sarajevu. Ne da bi neko nama branio. I normalno je da smo odlučili za Mostar, koji je stolni grad, hrvatski stolni grad u Bosni i Hercegovini. I ovaj stari most nije samo most koji povezuje istočni i zapadni dio grada Mostara, jer doživljamo da taj most šalje simboliku. Da povezuje kroz njega, šaljemo poruku povezanosti ili potrebe povezanosti Hrvata Bosne i Hercegovine sa matičnom republikom Republikom Hrvatskoj i hrvatskim iseljenicima. I mislim, ova poruka i atmosfera koja je vladala sinoć u kulturnom dijelu i današnji prvi panel, mislim da smo sa temom samog kongresa pogodili svakako. I predavanja su bila veoma impresivna i na visokoj razini, kako znanstvenoj, kako što se tiče i kulturno. I to je se vidjelo po reakciji sudionika. Sveučilišna dvorana na fakultetu u Mostaru bila je, kao što ste vidjeli, bila je dovoljno puna. Razvila je se izvrsna diskusija, što je iz tih razloga odabrali smo sveučilište. Jer sveučilište i prostor na sveučilištu simbolizira jednu slobodu, daje postrek da se razvija diskusija na osnovu argumenata i na osnovu različitih pogleda. Gospodine Živiću, jedna od središnjih tema ovoga kongresa je demografija. Kakva su demografska kretanja, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego malo da steknemo širu sliku, možemo uzeti ove zemlje koje okružuju Bosnu i Hercegovinu, malo da pogledamo, jesu li ti procesi nepovratni, jesu li ljudi koji danas iseljavaju zapravo izgubljeni za ove prostore? Ja bih ovako rekao, naime, u demografiji, kad gledamo čisto teorijski, jel? Dakle, sve što se događa s pojedincima, dakle sa pojedincem, muškarcem, ženom, sve to u nekom trenutku rezultira i demografskim implikacijama. Dakle, nema, demografija se ne događa negdje drugdje, ona se događa zapravo stalno među nama. Jel? I situacija koja je u demografskom smislu, ja bih rekao, u Europi danas je vrlo nepovoljna. Naime, demografija svijeta, svjetskog stanovništva je duboko polarizirana između onih koji su u nekakvom višem stupnju društvenog i ekonomskog razvoja, ali su u isto vrijeme i u demografskom minusu, u odnosu na puno veći i brojni dio svijeta koji se nalaze u tom takozvanom procesu ekonomskog razvoja, ili što smo nekad nazivali nedovoljno razvijene zemlje, koji su u jakom demografskom plusu. I zbog te diskrepance između razine gospodarskog i populacijskog razvoja mi imamo zapravo u svijetu, ne danas, to traje već neko vrijeme, imamo stalni pritisak
i prelijevanje zapravo stanovništva i zato svjedočimo tim velikim izbjegličkim valovima koji su naravno dijelom i uzroci političkih kriza, ratova i tako dalje. To sad bi nas daleko odvelo da to se objasnimo. Ali u svakom slučaju taj veliki pritisak se događa i prelijeva na prostore kao što je Europa koja je visoko ekonomski razvijena, ali demografski je u minusu. Dio tog demografskog minusa i to onaj lošiji dio tog demografskog minusa su i zapravo sve mogu reći države koje su nekad tvorile Jugoslaviju plus Bugarska, Rumunjska i tako dalje. I sad unutar tog jednog kompleksa zapravo zbog svoga specifičnog razvoja, zbog političkih procesa, zbog ratova koje smo imali 90. godine i tako dalje. Dakle, cijeli ovaj prostor, ako bi ga danas promatrali kao prostor koji čine Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija, su u debelom demografskom minusu. Taj debeli demografski minus je s jedne strane rezultat onoga što zapravo nas na neki način za sve nas kojima, pa evo i ovom prostoru u kojemu živimo i djelujemo i danas održavamo taj kongres koji je bio uvijek populacijski vrlo vitalan jer su dolazile i bila brojne obitelji sa brojnom djecom i tako dalje. Dakle, jedan vitalni prostor danas to on, nažalost, više nije. Sigurno ne u onoj mjeri u kojoj je bio nekad. I zapravo to nedovoljno rađanje, ta slaba obitelj i malobrojna i sve malobrojnija obitelj koja nije samo demografski problem nego ima i svoje niz drugih poteškoća, plus to iseljavanje, na što onda možemo dodati i ratne posljedice, naravno i gubitke života u ratu i prisilne migracije i tako dalje, nedovoljno kvalitetan povratak izbjeglog stanovništva. Dakle, niz je tu faktora, demografski gledano, ali i onih drugih, gospodarskih, političkih, društvenih, da smo zapravo došli u jednu situaciju da se, evo, nalazimo, dakle, ono što je Papa, doduše govoreći u Italiji, Papa Franjo nedavno spomenuo govoreći o demografskoj zimi, mi jesmo zapravo, a možda nismo ušli baš u demografsku zimu, ali tu smo negdje u kasnoj jeseni, demografski, simboličko gledano demografski. Jel, tako da se zapravo sve ono o čemu mi sad razmišljamo i mi u Hrvatskoj i vi ovdje u Bosni i Hercegovini, kako podignuti standard, kako pokrenuti gospodarski razvoj, kako zapravo učiniti ove prostore koji jesu u onom prirodnom i tradicionalnom smislu prostori uistinu blagodatni za život, kako zapravo oporaviti ljude, odnosno kako na neki način vratiti živote u te prostore. I to je, s obzirom na ovaj cijeli kontekst u kojem mi danas živimo, zapravo sa pravom se može postaviti pitanje je li to misija koja je u startu osuđena na neuspjeh. Možda statistika danas to kako bih rekao, potvrđuje ili to opravdava takav stav, ali mi ne smijemo imati takav stav. Dakle, nikako mi ne smijemo reći da se demografska slika i Hrvatske, demografska slika Hrvata u Bosni i Hercegovini ili ukupno Bosne i Hercegovine, pa onda recimo demografska slika Hrvata u Srbiji, koja je daleko nepovoljnija i poraznija u odnosu na Hrvate u Bosni i Hercegovini, pa uzmemo i Hrvate u Crnoj Gori koji su svedeni na svega nekoliko tisuća pripadnika. Dakle, mi to ne smijemo od pokušaja da učinimo sve kako bi došlo do postupne revitalizacije, ne smijemo odustati. To nam ni jedne generacije buduće ne bi oprostile. E sad, da bismo mi to mogli, mi moramo zapravo sve aktere u društvu, od političke elite, gospodarske elite, kulturne elite, pa do onog pojedinca, običnog čovjeka, uvjeriti da sadašnje stanje nije dobro. Ako ih u to ne uvjerimo, oni neće ništa poduzeti svaku u svom resoru djelovanja da se stvari pokušaju ublažiti. Zato vrlo često demografa, barem demografa u Hrvatskoj, a tu i sebe naravno ubrajam kao takvoga, govorimo u nekim pesimističnijim tonovima. Ne zato što smo pesimisti da se ne može, nego upravo zato da jesu nam ipak prostori djelovanja suženi, kako to već znanost nema nekakvu, pogotovo društvena i humanistička, nekakvu veliku, kako bi rekao, ugled u političkim elitama i onda morate koristiti svaku priliku, pa evo i ovu ja danas koristim, da upozorim na dramatičnost te situacije upravo zato da bi se potaknulo sve one koji mogu, a to ko može, onaj koji ima novce i onaj koji ima političku moć da donosi odluke i da se te odluke onda primjenjuju. Udruga, znanstveni institut, mi nemamo te moći. Mi možemo istraživati i predlagati. Ali moramo one koji imaju tu moć djelovanja da uvjerimo da je zadnji čas. Ne 5 do 12, rekao bih ni minuta do 12. I zato i ovi kongresi imaju svoju funkciju jer se može,
ako ne u središte, ali ono na marginama tim kongresa raspravljati upravo o tom pitanju, o tim pitanjima zašto smo u toj situaciji i koje putove za izlazak iz te situacije moramo koristiti. Što su izravne posljedice depopulacije jednog društva, pored onih očitih poput manjka radne snage i smanjivanja gospodarske aktivnosti? A gledajte, posljedica može biti različita. Vi ste spomenuli sada najvažnije i to je uglavnom to, jel? Ali mogu biti sigurnosne posljedice. Vi imate prazan prostor. Ako vi demografski ne kontrolirate neki prostor, vi ga zapravo uopće ne kontrolirate. Dakle, ako vi imate ispražnjena pogranična područja, ako imate ispražnjena područja koja imaju, recimo, nekakve prirodne resurse, ali nemate ljude koji tamo žive, jel? Vi ste lako u mogućnosti da te prostore izgubite. Dakle, to sigurnosno pitanje i pogotovo u ovoj sada situaciji u kojoj imamo i imat ćemo predvidivo još jake izbjegličke valove, veliko je pitanje što će se događati. Hoće li u nekoj perspektivi i Hrvatska i Bosna i Hercegovina, ako ne u cjelini, ali u nekim svojim pojedinim dijelovima, biti suočena sa jakom substitucijom stanovništva, dakle zamjenom stanovništva, pa će vam onda u nekom dijelu umjesto Hrvata živjeti neki drugi. Nije problem to. Svaki život, po mom sudu, je jednako vrijedan. Problem je da li iza tog pojedinca ili neke zajednice stoji neka politika ili neki politički ili nekakav drugi interes. Dakle, nije problem da u Hrvatskoj dođe ne znam koliko tisuća, ne znam kojih stanovnika. Samo hoće li se oni integrirati, hoće li oni postati i smatrati da postaju integrativni dio te nove države u koju su doselili, Hrvatske ili Bosne i Hercegovine, ili će biti remetilački faktor zato što će zastupati neke interese. Dakle, svaka odgovorna država u tome bi trebala voditi računa i usmišljavati svoje politike. Tome je jako povezano pitanje identiteta. Jer ako vi izgubite ili počnete gubiti stanovništvo, odnosno stanovništvo se jako miješa iz različitih kulturnih, civilizacijskih prostora sa određenim identitetom, vi zapravo dovodite u pitanju identitet matičnog naroda, identitet same zemlje. Koje to sve može imati reperkusije opet od sigurnosti? Pa vidimo šta se događa i pitanje ksenofobije i svega onoga što se u toj demokratskoj zapadnoj Europi događa, koja je kao riješila, integrirala zapravo to novo doseljeno stanovništvo, pokazalo se da nije. Znači, mi bi trebali naučiti od tih nekih iskustava. Dakle, ja jesam za nove ljude, ja jesam da se populacija osvježi, da se populacija obnovi i tako dalje, ali sve mora biti rezultat određene politike koja bi trebala biti utemeljena na interesu Republike Hrvatske, na interesu Hrvata u Republici Hrvatskoj, na interesu Hrvata u Bosni i Hercegovini i na neki način na interesu cjelokupne hrvatske zajednice gdje god ona bila. Jer i ona bi trebala, a to je zapravo bio najveći problem do sada, ja bih rekao u toj integraciji, postoji jedan pojam koji se često danas čini mi se manje, ali nekad se više koristio, jel, izvan domovinstva sa domovinstvom, upravo u toj da značajni dijelovi hrvatske populacije ili hrvatskog nacionalnog korpusa koji sniza i objektivnih razloga morao napustiti ove prostore, ostao neintegriran. Ako je postojala Jugoslavija, to je još donekle razumljivo, ali kad postoji samostalna Hrvatska, kad postoji samostalna Bosna i Hercegovina, to je nedopustivo. Dakle, jednostavno tu mora postojati jedna i politička, naravno, jer bez te integracije ne može, ali ovo što je i dr. Sopta govorio je u pitanju integracije u gospodarstvu, ulaganja i svega ostaloga. Meni se čini da jedan značajan dio ne samo hrvatskog iseljeništva, onog ekonomskog iseljeništva, nego i Hrvata u Bosni i Hercegovini i tako dalje, neki percipiraju kao neprijateljsku emigraciju. Još uvijek. To je, mislim, nedopustivo. Gospodine Sopta, vi ste, ako se ne varam, u 70-ima otišli u Kanadu, ovdje iz Širokog Brijega. Stekli ste obrazovanje tamo. Pred osamostaljivanje Hrvatske vodili ste, organizirali, suorganizirali protujugoslovenske prosvjede. Dakle, bavili ste se nekakvim lobističkim aktivnostima. Tad u to vrijeme lobiranje je uistinu bilo vrlo jedan važna stvar za osamostaljivanje Republike Hrvatske. I evo, danas mogli bismo reći da je to sve bilo vrlo uspješno. Međutim, u međuvremenu dojma smo da je te i slične aktivnosti da su zamrle nakon osamostaljivanja Hrvatske, kad je Hrvatska stekla kontrolu nad cijelim svojim teritorijem, da se nekako smatralo, evo ga, priča je završena. Međutim, za nas ovdje u Bosni i Hercegovini to lobiranje je silno važno i potrebno upravo danas. Na koji način Hrvati Bosne i Hercegovine da potaknu sunarodnjake u iseljeništvu, da se malo aktivnije krene lobirati za naš interes ovdje u Bosni i Hercegovini, a naš interes je poštivanje
Ustava Bosne i Hercegovine, Dejtonskog mirovnog sporazuma i svih presuda, kako domaćih, tako i stranih sudova? Znate, to je jedno pitanje koje vrijedi milijun dolara. Na ovo pitanje koje ste vi postavili, mogli bi voditi, mogla bi biti tema sljedećeg kongresa. U veoma ukratko, kako ja gledam, imajući u vidu da ova emisija ne traje nekoliko sati, interesi Hrvata u Bosni i Hercegovini su usko povezani sa državnom politikom Republike Hrvatske. Ja nastavim biti objektivan, nastavim biti analitičar, pa završio sam i par fakulteta od političkih znanosti i povijesti prosvjetne administracije. Ja mislim jednu od najvećih šteta, govori u političkom smislu riječi za Hrvate Bosne i Hercegovine, učinila je vlada Republike Hrvatske 2000. godine. Da vas samo da podsjetim vaše gledatelje, to je tada vlada, koalicijska vlada, koja je poslala poruku i koja je odmah htjela zatvoriti nekoliko generalnih konzulata u veoma jakim, dobro organiziranim zajednicama širom svijeta. Od Clevelanda, Toronta, Melbourne. I to je bilo, govorim, ludilo. Jel imate ljude koji su davali, koji daju i koji žele dati. Također, odmah želim nastaviti, jer u drugom pravcu ne odgovara istini da su Hrvati iz iseljeništva odlučivali koja će stranka ili koalicija više stranaka biti na vlasti u Hrvatskoj. I najviše se stalno hrvatske iseljenike i Hrvate u Bosni i Hercegovini politički kažnjavali. Samo da podsjetim, onu štetu što je učinio bivši predsjednik Republike Stjepan Mesić, ne samo da je bio izabran u jednom mandatu, nego i u drugom, govoreći vi morate rješavati svoje probleme u Sarajevu. Ili ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić. To je bio politički kriminal. To je bio politički zločin prema Hrvatima Bosne i Hercegovine. Jedan od nacionalnih interesa Republike Hrvatske je i briga od Hrvatima Bosne i Hercegovine. To je dio Ustava Republike Hrvatske, ja mislim član 8 ili 10 koji govori tome. Prema tome, to je ustavna obaveza Republike Hrvatske prema Hrvatima Bosne i Hercegovine. S druge strane, Republika Hrvatska je jedan od supotpisnika Dejtonskog sporazuma, koji je po mom mišljenju velika stvar jer je zaustavio rat. Ali posle toga, Bošnjaci su napravili na jedan lukav, ja mislim, jedan neprecjepan način toliko velike promjene što se tiče Daytona. I također, vanjska politika Sjedinjenih Država bila je bazirana, ne javno, ali bila je bazirana na tome da Hrvati u Bosni i Hercegovini postaju manjina. I što ono mene iznenađuje, da 2021. godine ili 2022. godine imate visoku dužnosnicu ženske organizacije SDA koja je nedavno izjavila da idući izbori, ovi sljedeći izbori u Bosni i Hercegovini su džihad, prvo osobno, a zatim kolektivno. Šta znači da bi ja sada prije nego što se desi džihad, trebao promijeniti ime Marina u Mehu ili Mohamed. I što ja ne mogu vjerovati, i veoma je važno da mi moramo spoznati da postoji jedna jaka utjecajna grupa islamskih fundamentalista u Sarajevu koji sanjaju i misle da su u stanju stvoriti ono što Otomansko carstvo nije uspjelo u 500 godina. Prema tome, mi moramo raditi na tome da kroz svoje veze
a imamo veoma sposobne utjecanje ljude vani, da imamo veoma sposobne i jake organizacije. Iako je u Hrvatskoj studentstvu nastala smjena generacija, tako da pripadnici druge generacije imaju jedan drugi odnos prema Hrvatskoj, prema Bosni i Hercegovini, mi moramo njima dati instrukcije. Prvo Zagreb i plus vodstvo Hrvata u Zagrebu. Šta su ciljevi vodstva Hrvatskog narodnog sabora u Bosni i Hercegovini, šta su ciljevi, šta želi se ostvariti i na taj način lobirati kod stranih veleposlanstva, kod međunarodnih organizacija. Jedan ogroman broj ljudi, govorim sada iz mog iskustva, iz Kanade i drugih zemalja, uopće nisu upoznati. Nisu upoznati sa situacijom i položajem Hrvata u Bosni i Hercegovini. Što mislite da je tomu razlog? Jer mi u Bosni i Hercegovini samo o tome i razgovaramo o ovim problemima kojima vi sad govorite. Gledajte, kad ja svojim prijateljima i nekim poznanicima i bivšim kolegama kad sam studirao u Kanadi i neki pošaljem iz 20-30 zemalja različitih svijeta, ja njima kažem da je u Bosni i Hercegovini, za vrijeme rata, da su Bošnjaci organizirali 365, ja mislim, logore za Hrvate. On meni kaže, Marijan, da te ne znamo, ti si lud. To nemoj izmišljati. Čitav svijet je čuo za dva logore, tako. Naša, koji smo mi Hrvati imali u Bosni i Hercegovini, to je znači u Tretelju i Jasenovcu. I se postavlja pitanje, ovdje 365 logora, što si imali muslimani, o tome nikad nije čuo. Također, kad im reknem da smo mi u vrijeme rata između Hrvata i Bošnjaka primili nekoliko stotina tisuća izbjeglica bošnjanskog podrijetla, da su neki od njihovih dužnosnika, da su neki od njihovih dužnosnika se liječili u našim bolnicama u Splitu i Zagrebu. Šta reći da obitelj Alije Izetbegovića, supruga, čerka koja je bila njegova glasnogovornica, čitam u New York Timesu, u vrijeme rata, oni na Braču i napadaju politiku, državnu politiku Republike Hrvatske. Ja sam protiv cenzure, ali se ono postavlja pitanje. I moje mišljenje, moj stav, trebamo organizirati kroz katoličke župe, moramo sastaviti u svakom gradu nastojati naći 1, 5, 10 osoba, poslati im našu ili rezoluciju ili program, što je program vodstva Hrvata u Bosni i Hercegovini u koordinaciji sa državnom politikom Republike Hrvatske nastojati ovo progurati. I ono što je veoma najvažnije, u jedno vrijeme, što je bilo žalosno, u Zagrebu, općenito u Hrvatskoj, bio je veliki antagonizam prema Hrvatima Bosne i Hercegovine, naročito prema Hrvatima Hercegovine. Imao sam osjećaj i tada, ako nisam razumio i nisam se osjećao sa stradanjima Židova u Drugom svjetskom ratu, to je bilo vrijeme u Zagrebu kad, ako ste Hrvat iz Bosne i Hercegovine, trebali ste staviti umjesto žute šestokrake zvijezde, trebali ste nešto staviti drugo. A sad se postavlja pitanje. Optuživati da postoji hercegovački lobi u Zagrebu, to su floskule. Ali također, moramo imati društvo ili zavičajne klubove, Široki Brijeg, Ljubuški, Bugojno, to da djeluje na stranke u Hrvatskoj. I čujte, ako vi morate, jer to vam je dužnost po Ustavu, Hrvatska je članica Evropskog vijeća, Evropske zajednice. Prema tome, vi morate biti i glasnogovornici interesa Hrvata Bosne i Hercegovine. Vi morate staviti na stol, kristalno i jasno. Ne govoriti, idite u Sarajevo i to rješavati. Mi u Sarajevu, nažalost, ne možemo ništa riješiti. To su moji pogledi iz Zagreba. I prema tome, zaboravimo, mi smo bili politički romantičari, postmisleništvo, mi smo smatrali da su Bošnjaci ili muslimani, da su to Hrvati islamske vjere i ispovijesti.
Ja sam u istinu imao jedan veliki broj Hrvata, islamske vjeroispovijesti koji su se govorili da su i osjećali se kao Hrvati. Nažalost, kad je došlo do rata između nas i Bošnjaka, oni su prešli na bošnjačku stranu, u biti krvni voda. Ono, podkošulja je bliža nego košlja. Prema tome, taj politički romantizam trebamo izbaciti. Trebamo izbaciti uz dužni poštovanje i respekt da to nije više naša cvijeća. Niti, i postavim se pitati da li je ikada i bilo. Prema tome, idemo sjesti i gledajte. I umjesto da Bošnjaci, i to je ova poruka ove emisije, barem što se tiče mene, umjesto da muslimansko, bošnjansko vojstvo shvati da bi oni trebali biti most koji će povezivati Srbe u Republici Srpskoj i Hrvate, te suradnje. I oni bi tu bili da su iskreni, da znaju interese Bosne i Hercegovine, bili bi najviše na dobitku. A na ovaj način, gdje se našli sovjetski politika, pa od Srba u Republici Hrvatskoj ili od Hrvata, našto u zapadnoj Hercegovini, ili je najveći broj stanovnika, da svi postanemo, šta Jugosloveni, svi postanemo Bošnjaci, su apsurdi. I ovo što želim reći, što bi u jednoj misiji, ne postoji dijaspora Bosne i Hercegovine. Mogu postojati organizacije. Imate srpsku dijasporu, imate hrvatsku dijasporu i iseljeništvo, gdje smo imali peti hrvatski i iseljenički kongres, i imate bošnjačku. I tu počne to završiti. Gospodine Živić, kako se mijenja identitet? Dakle, osoba kad evo ode iz domovine, pa živi 20-30 godina kao što je gospodin Sopta živio negdje vani, pa onda druga generacija, treća generacija, kako ide taj proces nekako promjene identiteta? Da, identitet se nesumnjivo mijenja. I kada bi onako rekao najjednostavnije, mijenja se na gore. Dakle, ili bolje reći, veća je opasnost kako zapravo generacije dolaze, tako postoji značajna opasnost da se taj identitet smanjuje. Nije to neočekivano. Naime, živjeti u sredini koja nije vaša matična domovina, okruženi ste sa drugim ljudima, s drugim načinima, drugim navikama, drugim identitetima i tako dalje. I u situaciju u kojoj naravno ste izloženi ne samo asimilacijskim procesima, dakle gubljenju, potpunom utapanju u tu većinu drugih u koju ste došli, jel? Vi ste čak i u onim procesima koji su daleko bolji od asimilacije, to su procesi integracije, također suočeni da vi jednostavno, da biste opstali u toj novoj sredini, morate poprimiti i ta nova sredina to od vas očekuje, morate jednostavno krenuti, dakle, primati ono što ta sredina nova nudi. Hrvati su zapravo, gledano povijesno, imali jak izgrađen identitet, prije svega u smislu vjerske pripadnosti, dakle katolički identitet, ponajprije i ponajviše, ali je tu bio i naravno taj nacionalni identitet, ali su u isto vrijeme Hrvati narod koji se želi čuvati svoj identitet, ali se i lako prilagodi novom prostoru. I vrlo, i kada se pročitate i u znanstvenim raspravama i ovako nekakva svjedočanstva, vrlo često ćete vidjeti da taj domaći, domicilni stanovnik u tom novom prostoru vrlo lako će i pozitivno govoriti o Hrvatima kao ne samo ono dobrim radnicima, nego ljudima koji se mogu lako prilagoditi, koji su jednostavno ne inzistiraju na nekakvim silnim, kako bih rekao, pravima i tako dalje. I sad, što znači da procesi i integracije i asimilacije zapravo u hrvatskoj populaciji mogu imati jakoga, jakoga uspjeha. Međutim, naravno to sve ide tako ako se ništa ne čini da se taj identitet pokuša sačuvati, pa čak i kod tih generacija koje danas ni ne govore više hrvatskim jezikom.
ali imate niz primjera gdje nastupaju u hrvatskim društvima, gdje pjevaju hrvatske pjesme, predstavljaju hrvatska kola i vrlo rado dolaze u Hrvatsku na ljetovanje, u posjet davnoj rodbini i tako dalje. Dakle, to su generacije za koje bi neko u prvom trenu rekao pa to su sad izgubljene za Hrvatsku, izgubljene generacije, jer jezik je jedan od bitnih faktora identiteta. Vjera danas više nema toliko ulogu kako imala prije. Znači, jednostavno, pa ko su? To su sad neki egzotični Hrvati. Međutim, vrlo se jasno pokazuje da to nije tako. Ja bih se sad usudio čak reći s tim primjerima dolaska i na ove škole jezika i tako dalje, na fakultete dolaze studirati i tako dalje, da su zapravo to generacije koje žele oživjeti možda čak i kod njihovih roditelja već zatomljeni hrvatski nacionalni identitet, ali oni su ga negdje čuli, oni su ga negdje pokupili i žele to obnoviti. I to je naša šansa. Pa i u demografskom smislu, ako hoćete. Mi vrlo često kada zapravo govorimo o ulozi hrvatskog iseljeništva pa i u demografskoj obnovi Hrvatske, nekako vrlo često mislimo, stalno nam dolaze sad već nekako, barem meni se tako čini, na um prvo, a to su sad već stariji ljudi u mirovini, šta ćemo mi sad s njima? Dobro, nek dođu, nek žive tu, sve to lijepo, krasno, ali oni će donijeti svoje mirovine, potrošit će tu i sve to u redu, ali ne možemo mi oživljavati demografski Hrvatsku na temelju njih, jel? Jer njihova biološka sposobnost reprodukcije prošla. Međutim, meni se čini da taj resurs hrvatskog iseljeništa upravo u mladim generacijama, njih možda nema puno, apsolutno gledajući, ali dovoljno da ih je malo ako rade to s voljom i ako to žele. I zapravo mislim da te generacije mlade, ako se prema njima hrvatska država odnese sa odgovornošću kao prava država, koja onda skrbi za to, koja će im omogućiti stipendiranje, školovanje ovdje, koja će im možda u nekom drugom koraku omogućiti lakše zaposlenje, nego zaposlenje, jel? Ne možemo sad diskriminirati neke pa reći neko se može lakše zaposliti, neko ne. Nek tržište rada bude otvoreno, u najmanju ruku otvoreno za sve, jel? Bez ograničenja, da ćemo mi dobiti tih mladih ljudi. I da te generacije nisu izgubljene, i da zapravo mislim da taj identitet koji je ugrožen iz ovih razloga koje sam ja već spomenuo je ugrožen utoliko koliko je ugrožen identitet Hrvata i u samoj Hrvatskoj. Jer naprosto danas ni svijet komunikacije, medija, interneta i svega ostalog je takav da vi ste neprestano u dodiru s drugima, s drugim identitetima, drugim navikama, drugim običajima, drugim stavovima i tako dalje. Dovoljno da samo upalite mobitel, odete na internet, vi ćete već odmah vidjeti što se u svijetu događa i što sve može utjecati na nas. Ali zato mora biti odgovora i moraju biti sadržaji i u hrvatskom školskom sustavu i uopće u načinu. Ma zapravo ja bih ovak zaključio. Hrvatskom se treba upravljati, a ne vladati. Kad se Hrvatskom bude upravljalo, odgovorno i pošteno, kao što ćete upravljati vlastitom obitelji, odnosno vlastitim proračunom obiteljskim i radom s djecom, tada će se stvari početi pomicati u Hrvatskoj na bolje. To onda uključuje i situaciju u Bosni i Hercegovini. Isto je to. Jel? Dakle, ovdje su možda neki politički odnosi kompliciraniji i tako dalje, ali uvijek je to pitanje, možda to je utopistički neki pogled i neostvariv, nerealan i tako dalje, ali ja ga nekako stalno, barem kad javno govorim, pokušavam to prikazati u tom smislu. Dakle, pošteno i odgovorno. Ako pošteno i odgovorno pristupimo svakom Hrvatu koji živi, gdje god da živi u svijetu, mi ćemo polučiti rezultat. Možda neće biti odmah vidljiv, možda neće biti velik, ali će ga biti. Ako i dalje budemo ustrajali na vladanju, onda ćemo, nažalost, nastaviti dalje gubiti stanovništvo i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini. I ti ljudi koji odu, jer ih je muka na to natjerala, u današnjem tom svijetu, pogotovo ako su otišli s malom djecom ili će im se djeca roditi u iseljeništvu, veliko je pitanje šta ćemo mi za hrvatsku budućnost imati od tih generacija. Ove sad generacije koje sam govorio da još imaju, to su sada mladi koji su ipak na neki način i odrastali ili se rađali ili u iseljeništvu ili u tom nekom naboju, domoljubnom naboju vezanom u stvaranje Hrvatske, oslobođenje u ratu i tako dalje. I oni imaju još nekako tu jednu svijest koja se onda može održavati, poticati, produbljivati, ali nažalost plašim se da generacije koje se sada budu rađale u iseljeništvu, da će imati puno većih problema očuvati taj identitet nego li što su ove koje su ipak nešto starije. Zato odgovorno i pošteno.
Gospodine Sopta, kratkoročno gledano, ono što bi bilo silno važno za hrvatsko političko biće u Bosni i Hercegovini je glasovanje hrvatskih iseljenika iz Bosne i Hercegovine na predstojećim izborima. Kakva su vaša promišljanja, kako potaknuti, je li uopće moguće potaknuti u nekom značajnijem broju pa čak i ljude Hrvate iz Bosne i Hercegovine koji žive u Hrvatskoj? Do sada ni oni nisu baš nešto pretjerano glasovali na ovim BH izborima, a to je sada postalo za nas ovdje od presudne važnosti. U prvi red, ja želim reći, moja filozofija, ja sam bolesni optimist. Ali moj odgovor na ovo vaše pitanje je veoma skeptičan, iz više razloga. U prvom redu, što mi nemamo jednu političku kulturu, i to je isto i u Hrvatskoj, a također i u Bosni i Hercegovini, među Hrvatima Bosne i Hercegovine. To je jedna stvar. Drugo, mi nemamo kulturu dijaloga. Treće, mi nismo uspjeli razviti, pa čak ni u Hrvatskoj. U 30 godina mi smo morali razvijati vlastite institucije. A bez jakih institucija nemate vi ni uspjeha u demokratskom sustavu. Također, trebamo biti otvoreni i iskreni sami prema sebi. Bošnjačka politika u Sarajevu želi barem onaj jedan radikalni, fundamentalistički dio, žele po svaku cijenu da Srbi i Hrvati zaborave i svoju vjeru i svoj nacionalni identitet i da šta, postanu Bošnjaci, odnosno nekad u Jugoslaviji i Jugoslaveniji. Zatim, za veoma sam skeptičan i na ono što čujem da predstavništva, diplomatska predstavništva Bosne i Hercegovine, ja govorim svoje mišljenje, nije na meni da ja to kritiziram, govorim činjenice, ne rade skoro ništa da bi privukli stanovnike Bosne i Hercegovine, našto Hrvate, da se registriraju i da glasaju. Što se tiče u Hrvatskoj, nažalost, počinjem od sebe, zaključujem sam prema sebi, a i prema drugima. Ako mi u Hrvatskoj imamo oko 500.000 pripadnika prve ili druge generacije iz Bosne i Hercegovine. To znači, mi smo u stanju, kad bi bili dobro organizirani, samo birati ko će biti gradonačelnik grada Zagreba, Osijeka i drugih mjesta. Mi to ignoriramo. Ponovno što se rekao, pomanjkanje političke kulture i kod nas jedna skeptičnost. Skeptičnost i neko uvjerenje da su svi izbori namješteni, da se već zna unaprijed ko će pobijediti, ne se ja tu petljati i te frakcijske borbe. I u tom kontekstu ja smatram da Hrvatski narodni sabor, koji je, kao ono što je predsjednik Dragan Čović rekao, da je jedna alijansa 19 hrvatskih organizacija tog jak, da li ima kapacitet i materijalna sredstva da se to organizira. I ako mi dozvolite, to moj odgovor, veoma sam skeptičan i veoma se plašim. I mislim da će odaziv Hrvata u Republici Hrvatskoj i u Evropi biti puno manji nego odaziv Bošnjaka na ovim sljedećim izborima. Iako se tu veoma skeptičan i smatram, neće njih puno glasiti. Međutim, veoma je važno u demokratskim izborima, ali govorim i iz iskustva Kanade, da se mogu raditi različite manipulacije prilikom glasanja. I veoma je važno ko sjedi na onim izbornim mjestima. Da li mi imamo za svako izborno mjesto predstavnika Hrvatskog narodnog sabora ili Hrvata da bude do kontrole? Mislim, možda ne trčim rudu, nemamo. I ono što se rekao što se tiče lobiranja, samo ako mi dozvolite pa ću s tim završiti, lobiranje. Vi vidite da je jedan, dobro, ne želim upotrebiti javno prostoru jednu riječ koja nije naša, ali znate, predstavnik u Bundestagu, koji je pod rijetlom Bošnjaka,
laže, petlja i laže se predstavlja, uspio je sam napraviti tolike štete nego svi mi zajedno. I da nije bilo predstavnika, odnosno predstavnika Bundestaga, predstavnika te stranke gospodina Josipa Juratovića, prema kojima mnogi Hrvati imaju primjedbe, i on to zaustavio. Zaustavio veoma na jednostavan način. Ovdje nije problem predsjednik Hrvatskog narodnog sabora dr. Dragan Čović, nisam njegov glasnogovornik, nego želim samo reći ovo. Kogod bude zamijenio dr. Dragana Čovića na to pozicije, mi ćemo imati iste probleme. Imat ćemo iste probleme u odnosima sa velikobosanskom politikom u Sarajevu i to. I na nama je da utječemo i lobiramo kod članova Bundestaga, kod članova kanadskog parlamenta ili članova američkog kongresa. I mi imamo dosta jake organizacije u Sjedinjenim Američkim Državama. Hrvatska bratska zajednica, koja je jedna od najjača i najmasovnija hrvatska organizacija u Sjedinjenim Američkim Državama i uopćenito u svijetu, iako je osiguravajuće društvo, ali tamo su već članovi peta, šesta generacija, pokazali su da su veoma odani i da im Republici Hrvatskoj, da su veoma odani i interesiraju šta se dešava. Prema tome, kroz tu organizaciju ili Američko-Hrvatski savez, trebamo lobirati senatore, kongresmene i upoznati ih sa situacijom i položajem Hrvata u Bosni i Hercegovini. Također, za ovaj peti Hrvatski crnički kongres, mi smo pozvali predstavnike svih diplomatskih predstavništva u Bosni i Hercegovini. Da li su sudjelovali? Mislim da je samo njegova ekscelencija veleposlanik Turske, što je veoma interesantno, se odazvao to pozivu, što je meni drago. Prema tome, organizirati međunarodne konferencije u Mostaru, pozvati strane znanstvenike, članove Bundestaga, članove francuskog parlamenta ili kanadskog parlamenta i druge, da dođu ovdje, da govore na temama i da im pokažemo ljepote Mostara, da im pokažemo i Međugorje i oni koji su griješili prema nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da ih odvedemo u Međugorje pa da se tamo mogu pokajati za svoje grijehe. Samo još jedno pitanje za kraj, gospodine Živić. Jedan jako zanimljiv naziv panela, činim se da se sutra održava, kaže demografski opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini, stvarnost ili utopija? Molit ću vas kratko, jer smo na kraju emisije. To je svakako stvarnost, jer ne možemo bez toga, ali ne smije postati utopija. Jel? I mi jednostavno moramo se pobrinuti, dakle, da ta demografska rupa ili provalija u koju nekako srljamo ne postane naša trajna sudbina. Može se to. Tegoban će put biti, mukotrpan put, puno odricanja, moramo biti strpljivi na tome putu jer se u demografiji ništa ne rješava preko noći. Znači, treba neko vrijeme, ali treba zapravo stvarati takve pretpostavke koje će zapravo omogućiti ljudima da se lakše ostvare i u identitetskom i u egzistencijalnom smislu, i mislim da će to biti način kako zapravo revitalizirati i Hrvate u Bosni i Hercegovini i Hrvate u Hrvatskoj, odnosno hrvatsko pučanstvo kao takvo. Doktor Sopta je rekao skeptičan. Imamo puno razloga biti skeptični, hoćemo li do tog jednog pozitivnog rezultata doći, ali nas nada ne smije napustiti i nećemo biti odgovorni niti kao pojedinci, niti kao zajednica, ako se ne trudimo da nam i u tom polju bude bolje, svakako bolje nego što je sada. Gospodine Živić, gospodine Sopta, za uistinu hvala vam lijepo na ovome jako zanimljivom razgovoru. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. Cijenjeni gledatelji, hvala vam što ste večeras bili s nama. Ugodan nastavak večeri.